Ćao drugari, sad ću pričati o K-pop Demon Hunters. Dobro, to znam da je kao tečije malo, ali sviđa mi se crtani. Ne zato što je samo muzikal, nego zato što ima kao značenje, metaforički. Vidiš kao K-pop Demon Hunters je kao suosjećanje. Ti ljudi, K-pop grupa, to su kao ljudi, ne ljudi nego osjećanja koje se bori protiv straha što su demoni. Naprimjer, a ono kao glavne četvorica likova, on je glavni demon lik, je mislim pohlepa, ali kao vatra, to je kao strah od smrti. Mislim, to ima smisla, zne? I tako, to sve sam htjela da kažem metaforički što ja vidim u K-pop Demon Hunters.